Ja mogu reći da smo mi određene stvari u redovnim poslovima koje vlada radi danas završili na ovoj sjednici vlade. Usvojili smo okvirni financijski plan ekonomske politike vlade Herceg-Bosanske županije period 2024-2026, stvorili preduvjete za postupanje, odnosno posao koji nas čeka, to je priprema proračuna za 2024. i 2025. godinu sukladno metodologiji izrade proračuna, poštivanju viših zakonskih akata i procjena koje dobijamo sa viših razina i uravnoteženju prihoda i rashoda. Dodijelili smo, odnosno dali smo suglasnost na Ministarstvu gospodarstva za potpisivanje ugovora za koncesiju poduzeću Konkordije u Tomislavgradu za izgradnju iskorištenje potencijala vjetra snage vjetropark 90 MW. I tekuće stvari, vladine programe iz kulture, financijske potpore i priključenje akcije humanitarne udruge Kap ljubavi za pomoć pokojnog Andrije Zrno obitelji koja je ostala iza sa mnogobrojnom djecom i one stvari koje redovito vlada radi. Naravno, na području općine Tomislavgrad se ekipa ljudi okupila prije 2 godine, napravili su Gorsku službu spašavanja. Danas je odlukom vlade Gorska služba spašavanja Tomislavgrad stavljena pod funkciju, odnosno sufinanciranje od strane civilne zaštite Županije Herceg-Bosanske kao takve u dijelu seta mjera koji smo, odnosno odluka koji smo sa stožera civilne zaštite uputili na vladi, smo usvojili pomoć vatrogasnim postrojbama na području općine Tomislavgrad, program zaštite spašavanja kroz ovu odluku o Gorskoj službi spašavanja i sve ono što je potrebno da u ovoj nadolazećoj sezoni bude što manje požara i što manje nesreće. Pa mi smjernice dobijemo od viših razina vlasti, odnosno Federalnog ministarstva financija i Državnog ministarstva financija i temeljem tih smjernica radimo svoju procjenu kako bismo uravnotežili prihode i rashode. Procjena sa razine federacije kao i svih ovih godina da će PDV rasti i da će biti više novaca. Koliko će to biti i koliko će se to odraziti, to će ovisiti naravno o puno ekonomskih stvari i pokazatelja na koje mi ne možemo utjecati. Ali zato se rade te procjene, mi se tih procjena držimo, a onda postoji nešto što se zove rebalans, ako procjene ne budu precizne, a do sad su uvijek bile. Spomenuli ste vjetropark Konkordija, ako se ne varam. Da, 90 MW iskorištenje potencijala vjetra na području općine Tomislavgrad, suglasnost Ministarstvu gospodarstva za potpis ugovora koje je povjerenstvo za dodjelu koncesija ispregovaralo sa tim poduzećem. Vidjeli smo i školovanje djelatnika Ministarstva unutarnjih poslova, suradnje sa Splitsko-dalmatinskom županijom, tako? Tako je, ali o tome će više govoriti kolega Mario Lovrić koji će taj svoj dio odluka i rješenja koji se odnose na Ministarstvo unutarnjih poslova reći, da ne uzmam njegovo vrijeme. Hvala vam lijepo, još ćete mi kazati, nije vezano za vladu, nego aktualna situacija, uspostava vlade Herceg-Bosanske županije u kojoj ste fazi. Po najavi gospodina Ćosića večeras je i sastanak neki, ako se ne varam, uz prostorijama HDZ-a 1990. U kojoj je to fazi? Pogledajte, sve je vezano za vladu, ili ovu ili neku buduću. Naravno da ove tri stranke koje su članice Hrvatskog narodnog sabora imaju svoje redovite sastanke. Hoće li to biti večeras ili neće, nemojmo zaboraviti da je večeras i polufinale Lige nacija, pa se postavlja pitanje hoćemo li uspjeti ili ćemo se dogovoriti za neki drugi termin, a gledati utakmicu na miru. To ćemo još vidjeti, iskomunicirat ćemo, ali to su redoviti sastanci i moj stav je nepromijenjen. Ja mislim da, odnosno tvrdim da mi trebamo ići u smislu uspostavljanja nove vlasti kroz odluke, odnosno stranke koje čine Hrvatski narodni sabor, na način da postoji nešto što se zove prijedlog kluba Hrvata u Skupštini Herceg-Bosanske županije, to je imenovati mandatara i kroz mandatara dogovarati većine koje su potrebne da bi se došlo do potvrde vlade Herceg-Bosanske županije. Kojom dinamikom će to ići, to ne ovisi samo o meni, to ovisi o mojim sugovornicima s druge strane. Jeste li optimistični? Ja sam uvijek optimističan. Ako smo prije 2,5 godine uspjeli, kad su nam davali jako malo šanse napraviti vladu, zašto ne bi to sada kad imamo puno veće šanse, imamo puno više ruku na raspolaganju. Iz drugih reda naroda, jeste li razgovarali sa potencijalnim partnerima, kakva je to situacija? Pogledajte, mi razgovaramo kao tri stranke. Razgovarati sa drugima i drugim strankama i drugim narodima bez da se pojavljujete u ulozi mandatara, po meni to nije poruka za druge narode ozbiljnosti pregovora koje treba voditi. Mandatar dogovara sastanke sa svojim koalicijskim partnerima gdje pokazuje većinu,
ali zakazivati sastanke dok niste mandatar, ja nisam to spreman raditi zbog činjenice da imamo jako puno onih koji pokušavaju na mala vrata doći do nekih određenih ruku, a onda oni bez mandatara i bez da su imenovani mandatarom pokušavaju zakazivati određene sastanke. Ja ne bih želio biti u poziciji da se poistovjetim s njima, jer Ivan Vukadin je prijedlog Kluba Hrvata za mandatara i s drugim narodima otvaramo razgovore onog trenutka kad budem potvrđen kao mandatar od strane rukovodstva Skupštine. Naravno da rukovodstvo Skupštine čine i druga dva naroda. Hvala vam lijepo. Hvala vam.